Ja sam Lucija Stipić i prošle godine u ožujku sudjelovala sam na europskom projektu Erasmus Plus Cad Wow White Rose koji se održao u Londonu. Tamo sam provela tjedan dana sa učenicima iz drugih zemalja kao što su Belgija, Francuska, Italija, Ujedinjeno Kraljevstvo. Proveli smo našu kampanju prevenciju protiv nasilja nad ženama koju smo dugotrajno radili. Te smo upoznali kulturu glavnog grada Ujedinjenog Kraljevstva i družili smo se sa ostalim učenicima. Ovo je za mene bilo jedno prekrasno iskustvo i nadam se da ću ga još uvijek pamtiti.